Dobro, evo sad 7.6. pripremam se za sljedeće borbe. Evo me u olimpijskom centru u Argentini. Danas ću malo vam pokazati moji treninzi. Sad danas ću raditi jutro malo utege i hrvanje sa argentinskom reprezentacijom. Kak je Argentina završio u Hrvatskoj? Završio sam u Hrvatskoj 94. i smo s mojom obitelji otišli iz Buenos Airesa u Zagreb kako da obudimo visu mog starog koji se borio tad u domovinskom ratu. Uvijek sam volio borjačke sportove i dok se ja sjećam, moj stari me uvijek vodio na jiu-jitsu gdje on trenirao sa Stipen Grovcem. Oni su trenirali tamo u jednom klubu gdje je trenirao Tigar Cikat, se sjećam. Ja sam hrvanje počeo u Četom razu osnovne. Počeo sam jedan dan kad su u školi došli dva trenera hrvanja da nam pokažu što je hrvanje. Ja sam bio debeli i rekli su mi da će biti dobar u hrvanju jer će biti jak i velik. A ja sam bio nisak i debeli. I ja sam u to povjerovao pa sam otišao do kluba i vidjet kaj je to. I od tad nikad više nisam prestao hrvata. Zahvaljujući moje mami sam nastavio s hrvanjem. Jer ona je znala da ja obožavam nogomet, pa dok sam imao loše ocjene u školi me nije puštala nogomet. I sa hrvanjem ništa govorila. Pa sam nastavio hrvanje ja, tenio sam hrvanje, a nogomet nisam išao jer nisam bio dobro u školi. I poslije sam počeo putovati s hrvanjem, počeo ići u Njemačku, u Austriji, u Slovačkoj, u Austriji, u Sloveniji, u Mađarsku na natjecanju. Uvijek sam dolazio doma s medaljama. I poslije sam skušio da je hrvanje moj život i da nogomet uopće ne zanima. Da se ja volim tuć i da volim Hrvat i da je to moj život i da ću cijeli moj život biti Hrvač. I tak sam presto s nogometom i nastavio do danas Hrvanje. U Lokomotivi me kao prvi trener uhvatio Marko Ečetić. On je bio moj trener od kad sam počeo Hrvat u Lokomotivi do kad sam otičeo iz Hrvatske. On je me naučio svu Hrvanju, on je me naučio baciti sve kaj sam naučio. Sam učio zahvaljujući njemu i ja sjećam da sam ja bio šesti razred i trenio sam s njim. On me razbio, on mi strgao uho. On mi naučio kaj dignice ujutro, sam ujutro ići trčat. Naučio mi je kaj disat utege, kaj je skijat kile. Sve me je Marko naučio. Ja sam Hrvač koji sam Hrvač zahvaljujući njemu. I isto bi zahvalio Davoru i Jakube koji je uvijek bio dobar sa mnom, bio je kao uzor isto sa mene taj čovjek. Jakubek je trener reprezentacije Hrvatske u Hrvanju. I 2007. dok sam ja došao trenirati u Zagreb, Jakub me uvijek zvao da odem trenirati u sve sveta. I uvijek ću mi zahvaliti po tome. Ali Marko Iđetić, ono kaj sad u Hrvanju je zahvaljujući njemu. Zato mogu vam reći da Lokomotiva ima jedna vrhunskih trenera. Poslije puno godina sam se vratio u Argentinu, 2005. U Argentini sam počeo trenirati u hrvatskom klubu Pana Wrestling Team. U tom klubu sam napravio moje najbolje rezultate. Bio sam dva puta drugi u cijeloj Americi i jednom treći. Ovo dva puta kad sam bio drugi u cijeloj Americi sam zgubio od Kubanca u finalu i pobjedio u polufinalu Amerikanca. I kad sam bio treći, sam gubio u polufinalu od Kubanaca. Kubanci me imaju sa zina, uvijek me pobjede. Moj trener u Pana Wrestling Team je bio Javier Borcini, on mi još do danas trener hrvanja i on je sad trener argentinske hrvatske reprezentacije. U akademiji gdje treniram isto ima brazilian jiu-jitsu i grappling, pa ja od 2005. isto treniram kao hobby brazilian jiu-jitsu i grappling. Pa zbog toga ja znam na polu dosta i već radim to na nekoliko 7-8 godina. Uvijek mi se sviđao MMA, ali moj trener nikad nije dao da treniram MMA jer je htio da imam rezultate i da odem na olimpijske igre u Hrvanju. Nažalost nisam uspio ići na olimpijske igre
je sam zgubio u polufinalu u Americi, deče druge, od Venezolanca kojeg sam bio pobjedio dva puta prije. Taj dan je bio najgori dan u mom životu i tog Venezolanca sam ja bio pobjedio dva puta i nisam... Taj dan je bio bolji od mene. I ako sam pobjedio tu borbu, išao bi dobio bi visu sa olimpijske igre. Pa nisam išao olimpijske igre i taj dan sam shvatio da trebam prestati s hrvanjem i presedit se u MMA. Meni je uvijek bio san biti ko Miko Filipović i doći do UFC-a. Pa u trećem mjesecu, 2012. sam počeo svojiti profesionalnom MMA. Kad sam se preselio u MMA, počeo sam s Akademijom No Union u Argentini. Tam je trenirao Stean Bonaveri, kaj je najbolji MMA borac u Argentini. On me par puta vodio u Brazil na kampove, gdje je trenirao Jose Aldo, Akram Diaz, Irán Balao, kaj su borci u UFC-a. Pa zahvaljujući njemu sam njih upoznao i mogao sam s njima trenirati jako puno i dobro. I nadam se da ću jednog dana biti s njima tamo u UFC-u. U boksu me sad trenira Cervelio Fuentes, kaj je trener amaterske boksičke reprezentacije u Argentini. On je Kubanac koji je došao i trenira amatersku reprezentaciju i on je isto bio trener jednog, on je isto bio trener boksičke kubanske reprezentacije. U tajlanskom boksu me trenira Nikoli Perez. On je južnoamerički prvak u tajlanskom boksu i argentinski prvak u tajlanskom boksu. Jako dobar dečko i isto još se natječe u tajlanskom boksu. Prvi sam meč odradio u 7. mjesecu 2012. Potim jednog potinjeg iz Argentine i pojedio sam u 41. sekundi, ja mislim. Uzio sam jako puno moje hrvanje i to je pomoglo da ga pojedim i da napravim porugu. Taj dan sam skušio da ovo nije lagan sport i da trebam puno treninja da budem u UFC-u. Drugu borbu sam odradio u 10. mjesecu te godine i pojedio sam u 3 minute. Bila je jako lijepa borba i bila je zadnja borba večeri i osjećam se jako dobro i taj dan sam skušio da će moje hranje meni pomoći jako puno u moj MMA karijeri. Poslije druge borbe sam počeo trenirati i u 11. mjestu sam se slijedio i bio sam bez da se mogu boriti otprilike 5 mjeseci i tek sam se borio u 5. mjesecu ove godine. Borbu sam odradio 80 kila, ali sljedeću borbu ću odraditi do 66 kila. Pobjedio sam jako, ne baš jako lagano, ali sam dobro pobjedio u jednoj minuti. Pogodio sam ga s laktom u oko i napravio sam mu sjame žalova i sudac je prekinuo tu borbu i uspio sam pobjediti. Ja znam da mi stand-up nije jako dobar. Ja znam isto da sam jako mlad i da sam u stand-upu tek počeo i sam cijeli život samo hrvo. Ali ja znam da svaki dan naučim nešto novo i da imam dobrog trenera. I da svaki dan ću povoljat, svaki dan povoljam i svaki dan se osjećam bolji i da znam da ću za nekoliko, na primjer 3 godine, biti jako dobar gore. Možda ne najbolji na svijetu, ali znam da ću se moći sa svakim boriti. I znam da ću biti u nivou da se mogu boriti u UFC-u sa nekog gore. Ja ne volim gubiti i uvijek ću napraviti sve da pobjedim. Moji treneri uvijek naprave sve da ja budem što jači što bolji. I ja vjerujem u njih i znam da ako trenijam, kao što mi oni kažu, da mogu ići jako daleko. Moj san se voli tu Hrvatskoj i pred mog naroda i pred mojih navijača i pred ljudi koji me prate, koji voli moj stil borbe, pa se zbog tog nadam da ću se voliti u Final Fight Championship. I da ću se moći jednog dana boriti sa najboljim borcima do 66 kg u regiji kao Vaso Bakočević i Antun Račić. Oni sad kažu da ja još nisam dovoljno dobar da se borim s njima, da nemam dobri borbi i da još imam malo borbi. Ali nadam se da ću uskoro napraviti par borbi u Hrvatskoj i da im pokazati da sam na njihov nivou i da se mogu s njima boriti i da ih mogu pobijediti. Nadam se da ćete mi uskoro vidjeti u Final Fight Championship i da ću pobijediti.
ono što uvijek radim i ono sa što se prejim je koje je sve najbolje i biti najbolji. Ja nemam ništa protiv tih dečki, ali ovo je sport i ako će biti najbolji, trebaš najbolje tući. Moj manager Aren Tarić već dogovara s organizatorima Final Fight Championshipa se volim u 10. mjesecu u Hrvatskoj. Pa evo, ja ću trenirati način kaj mogu da dođem tam i odradim dobar show i da publika bude sretna sa mnom. Htio bih zahvaliti svim ljudima koji me prate u Hrvatskoj i naravno Alenu Tariću, Goranu Babiću i Luku Jelčiću koji će biti u mom kutu kad bom se borio u Hrvatskoj.